Iz Ministarstva socijalnog staranja saopštili su da prosječna penzija prema isplatnim podacima za jul ove godine iznosi 515,55 eura, dok je najniža penzija u iznosu od 450 eura veća od najnižih penzija u većini drugih država u regionu. Podsjetili su da je najniža penzija u periodu 2024. godine u odnosu na 2020. godinu porasla 206,1% sa 147 na 450 eura. Iz Ministarstva socijalnog staranja također su podsjetili da će se od 1. oktobra povećati plate za oko 300.000 zaposlenih u Crnoj Gori. Najveći rast ostvarit će oni koji sada primaju minimalnu zaradu od 450 eura, a koja će biti povećana na 600 eura 33% za srednjoškolce i 800 eura 78% za visokoškolce, dok će svim ostalima plata biti povećana po osnovu smanjenja doprinosa za penzijsko i invalidsko osiguranje na teret zaposlenog za 5%. Penzije će i u budućnosti biti sigurne i neće doći do njihovog smanjenja, naprotiv, doći će do povećanja svih penzija iznad 450 eura, dodaju iz ministarstva. Prema njihovim riječima, penzije će i dalje biti sigurne jer je zakonom garantovana redovna isplata prava iz penzijskog i invalidskog osiguranja iz budžetskih sredstava. Također, penzije u budućnosti neće biti manje, iako će lični koeficijenti za određene kategorije osiguranika biti manji, iz razloga što lični koeficijent nije jedini parametar koji se uzima u obzir prilikom obračuna penzije. Naime, dva bitna parametra, penzijski staž i vrijednost penzije za jedan lični bod, također utiču na iznos obračuna penzije. Prioritet vlade Crne Gore i Ministarstva socijalnog staranja, brige o porodici i demografije će i u budućem periodu biti redovnost u isplati prava iz penzijskog i invalidskog osiguranja i unapređenje aktivnosti penzijskih davanja, zaključeno u saopštenju Ministarstva socijalnog staranja.